Dobar vam dan, dobro ste došli na cilj druge etape biciklističke utrke po Hrvatskoj. Ovdje se velike brzine razvijaju i ovdje šale nema. Za očekivati je da će ga već u idućih par kilometara, kako se to voli biciklističkim žargonom reći, progutati glavna grupa i da će mu oduzeti to vodstvo koje je dugo i hrabro držao sam i odoljevao. Vidjet ćemo kasnije koliko točno kilometara je odoljevao. 22 sekunde, još 22 sekunde za Španjolca koji je postao svjestan da mu je glavna grupa za petama i on samo odgađa neminovno ovoga trenutka, odgađa neodgodivo, pa ide Castrillo Zapater. Danas nešto kraća etapa od Slunja do Otočca, ali nipošto ne i lakša, naprotiv izazovnija, teža. Imali smo 2 uspona, još 15 km i 600 metara, blizu su nam blizu. Dođite i vi slobodno bliže, zauzmite svoje mjesto i spratite i nadam se, spektakularan cilj danas druge etape 6. izdanja Cro Race-a. Veliko nam je zadovoljstvo što se i Otočac našao na našem popisu gradova koji su organizirali cilj, a imamo potpuno novi raspored. Dakle, dostignut je Španjolac Castrillo i da vidimo već netko bježi od ekipe, odnosno od vozača iz glavne grupe, da vidimo o kojem se to vozaču radi. Je li to jedan iz poljske momčadi? Čini se da da, to je poljska momčad Mazovske Srce Polske. Njihov jedan vozač je u bijegu. I još 14 km i 700 metara. Vjerujte, brzo će proći pored nas, s obzirom da jure 50 km na sat. I to rade već neko vrijeme, možda ne čitava 4 sata, ali tu su između 40 i 50 na sat. Morate priznati, na biciklu 4 sata juriti tako, to mogu samo profesionalci, to mogu samo ovako vrhunski vozači kao što su na Cro Race-u. A morate znati da su ovdje i mnogi od njih vozili ove godine i Tour de France, najveću svjetsku utrku, italijansku Giro d'Italiju i španjolsku Vueltu, a danas u vašem gradu. Sjajno, sjajno za Cro Race, Otočac i ovaj dio Hrvatske. Ličko Lešće i aerodrom, jeli? Ličko Lešće. Ide glavna grupa, gazi kilometre, lovi jednog bjegunca, drži ga na pristojnoj distanci, neće im umaći, budite sigurni, tu su mu za petama.
pogleda od traga kako izgleda to u ovom donjem dijelu utrke, u donjem dijelu pelotona sa brojem 72, jedan od vozača španjolskog Euskaltel Euskadia Xavier Mikel Aspared, koji je danas jako umoran i drži se pomalo od traga jer je jučer bio u bijegu dobar dio etape od Osijeka do Varaždina i danas je njegova snaga ipak na jednoj drugačijoj razini, ali zato nas zanima što se događa na vrhu poretka. I dalje dominiraju vozači Bahrein Victoriusa. Prolazak kroz kružni tok koji uvijek može biti riskantan, prošao je dobro ovdje. I ide ta duguljasta zmija biciklista prema nama, praćena helikopterom. Evo prvih oznaka i reklama za Otočac, za Gacku, za Pastrvu, za sve što nudite ovdje, a nudite cijele godine, ne samo ljeti, nego se ta sezona sada već bitno i proširila. Čuvajte najmlađe, oni su najvažniji i ako vidite kako kućnog ljubimca da je bez nadzora, zgrabite ga i spasite i sačuvajte ga. Još 10,5 kilometara do cilja. Kako ćete navijati? To. Evo ih blizu. Idu dakle prolaz i onda još 8 km krug i tek drugi prolaz će biti završni. Dajte da nas čuju! Auti iz pratnje sa serviserima, sa ekipama i logistikom za vozače. Kada sve bude što se utrke tiče gotovo, neće biti gotovo što se programa tiče. Ovdje ćemo imati svečano proglašenje pobjednika i ispratit ćemo one najbrže, najbolje danas, pozdraviti ih na putu prema moru, jer sutra se ide od Primoštena do Makarske. Spektakularni kadrovi, šarenila biciklista, ali i šarenila kojeg nudi Lika u ovo doba godine. Super moćna Gacka, zelenilo, plavetnilo, jesene boje sa suncem, fenomenalno. Još 6,3 km do cilja. Probati pobjeći i uzeti pravac u sprintu prema cilju. Doznaćemo vrlo brzo. Trenutačno na vrhu poretka vozači u žutim dresovima iz norveške ekipe Uno X Cycling from Norway. Do cilja, još uvijek stignete zauzeti svoje mjesto, pridružiti se ovdje uz ogradu. Pozivam sve vas da objavljujete fotografije
i videe koje ste snimili, hashtag je CroRace, budite i vidi ove lijepe priče, najljepše razglednice iz Hrvatske. Opasan zavoj, vrlo uska cesta na ovom dijelu. ...130 vozača je uspjelo skrenuti i to je važna vijest da su svi tu. Če smo imali nešto padova u Varaždinu u borbi za pozicije na uskim gradskim ulicama, bilo je tijesno za neke, srećom bez ozbiljnijih posljedica. Manje od 4 km do cilja. Dajte otočac da čujemo još jednom. To je to. To je to. To ćemo čuti u trenutku kada budu prolazili ovdje. Povratak na glavnu cestu. Bijeli dresovi na vrhu poretka, čini se Izrael, Startup Nation. Izraelska momčad, peloton se počeo polako odvajati, odnosno pucati na više manjih grupa i da vidimo tko će najbolje procijeniti taktiku i potegnuti ih u pravo vrijeme. Evo jednog napada momčadskog, to je belgijska ekipa koja traži svoju šansu. Bingo, Powell, Soses, dakle iz Belgije, koji pokušavaju uzeti čelna mjesta ovdje. Ide i njemački B&S Metal Technik sa svoja dva vozača na vrh. Rade ovdje i Bike Exchange iz Australije. Dobar posao po desnoj strani. Zadnja 3 km i bit će tijesna završnica, to je sada posve jasno, odlučivat će možda i centimetri ovdje. Pratite drugu etapu 6. izdanja CroRace-a, Slunj Otočac, spektakularna dionica kroz netaknutu prirodu. Adria Mobil također napada, ali u vodstvo vozači iz Norveške za sad. Ulazimo u zadnjih kilometar i kreće jurnjava prema nama. Da vidimo, budite spremni, helikopter je tu, brzo će proći. Sata i 22 minute, za prvo mjesto i Jugoista. Iz Nizozemske čini se da je prošao prvi ovdje kroz cilj. Još jedan vozač čuvene Jumbo Visme, mlad vozač vodeći u poretku do 23 godine, Olaf Koj. Ostanite uz nas, uskoro ćemo pobjednika vidjeti ovdje i zajedno s tim proslaviti pobjedu.
i na trećem mjestu Australac Caden Groves. Dakle, to je za sad ovakav poredak. Čekamo i službene rezultate. Pozivam i gospodina Gorana Bukovca, gradonačelnika grada Otočca i predsjednika turističke zajednice grada Otočca, jednog od zaslužnih što je utrka došla u vaš grad i vaš kraj. I na kraju, nipošto manje važna, naprotiv, Mateja Smolčić, gospođa Smolčić, direktorica turističke zajednice općine Perušić. Ne radi. Sad ćemo utvrditi, mislim da je bolje sada, probajte. Da. Poštovani otočanke i otočani, evo, čast mi je zadovoljstvo ispred Ličko-senjske županije da vam mogu u stvari danas nazočiti s vama na ovome predivnom događaju koji je turistička promidžba kako grada Otočca, tako i cjelokupne Ličko-senjske županije. Možemo biti ponosni što je današnja dionica Cro Race-a prošla od Plitvičkih jezera preko Vrhovina do općine Perušić i na kraju ciljna ravnina da je u Otočcu. Kroz ovaj način pokazujemo da ćemo svi zajedno raditi na promidžbi Ličko-senjske županije, da je Ličko-senjska županija i grad Otočac nositelji turizma na području Republike Hrvatske. Naravno da kroz ovaj projekt promičemo i rijeku Gacku i budući razvoj turizma na ovome području. Mi kao županija Ličko-senjska, gradonačelnik Goran i ja ćemo definitivno i u buduće surađivati na zajedništvu i da ćemo definitivno razviti ovaj kraj za buduće generacije koje dolaze. I hvala vam svima. To je ta poruka, razvitak kraja, koraci krupni naprijed i vjerujte mi koji dolazimo povremeno ovdje, vidimo to svaki puta kad dođemo, tu razliku. A sada Goran Bukovac, gradonačelnik grada Otočca i predsjednik turističke zajednice. Hvala. Evo, dobar dan svima, hvala vama koji ste došli popratiti ovaj sportski biciklistički spektakl. Drago mi je da je finiš druge etape u našem prekrasnom gradiću u Otočcu i nadam se da ovo nije zadnji put, da će se finiš utrke održati u Otočcu. Hvala vam još jedanput. Hvala lijepo. I mi se nadamo da se družimo već i dogodine. Mateja Smolčić, direktorica turističke zajednice općine Perušić. Evo, lijepi pozdrav Otočcu i otočanima. Drago mi je u moje osobno ime i turističke zajednice općine Perušić i općine Perušić da vas možemo ovdje pozdraviti, a isto tako ponosni smo da smo dio ove cijele priče jer je Perušić bio znači prolazni cilj ove druge etape utrke Cro Race. Ono što je jako bitno je promidžba kako Perušića tako i cijele Like i evo izuzetno možemo biti ponosni što mislim da smo jako dobro to odradili svi zajedno i hvala vam. Hvala lijepa na ovim inspirativnim riječima. A mi ćemo sada slatko iščekivati da vidimo i tog junaka koji je pobjedio, jedan mladi Nizozemac Olaf Kooi koji je nosio bijelu majicu za najbržeg do 23 godine. Vidjet ćemo je li možda i crvena majica ta koja mu se nudi nakon današnje etape. Ali idemo korak po korak, ostanite svakako ovdje uz nas da ispratimo i taj najsvećaniji trenutak. Ima vozača još, dajte ih pozdravite! To je to! Imaju popriličan zaostatak, ali dečki su prošli. Očito im nije odgovarala ova konfiguracija danas, vrlo zahtjevna etape od Slunja do Otočca, ali sutra će već tražiti priliku za poboljšanje plasmana. Opet u jednoj drugačijoj atmosferi i malo drugačijem ambijentu. Evo još kadrova koji obilaze svijet ovoga trenutka. Iz helikoptera kadrovi Gacke, Otočca, Like i lijepe naše Hrvatske koja je tako mala, a tako jedinstvena i različita gdje god dođete. Take a hit, feeling it, feeling right. 2 a.m. summer night. I don't care, hand on the wheel, driving drunk, I'm doing my thing. Rolling the beside and now, living my life, getting that dream. Zadovoljstvo
pozdraviti i predstaviti vam pobjednika druge etape, 187 km duge dionice, od Slunja do Otočca na 6. izdanju Cro Race-a. Ima samo 19 godina, dolazi iz Numansdorpa, iz Nizozemske i neka čuje kako Ličani pozdravljaju. The winner stage 2 from Netherlands, Olaf Koy! A da vidimo kako će Olaf otvoriti pjenušac za proslavu. Čuvajte objektive, čuvajte opremu. Watch out, Mario! To je to! To je taj trenutak. Don't you worry, child. She has got Olaf a Koy, plan the for you. winner of stage 2. Don't you worry, Thank you very much for now. Ovo jasno nije kraj, naša ceremonija ide dalje, imamo još kategorija u kojem dodjeljujemo i nagrade i majice za ukupni poredak, dakle do danas vodeći u ukupnom poredku nosio je crvenu majicu Njemac Phil Bauhaus iz momčadi Bahrein Victorious, ali i to se promijenilo. Novi vodeći u ukupnom poredku nakon druge etape Cro Race-a je ponovno, dame i gospodo, Olaf Koy, new overall leader with red jersey, crvena majica s kojom sutra kreće od Primoštena do Bakarske. Ne samo da je pobjedio danas do Otočca, nego je i preuzeo vodstvo u ukupnom plasmanu, u ukupnom poretku i crvenu majicu nosit će barem do sutra kada uđe u Bakarsku, a možda i dalje. Jedno otvaranje šampanjca je dovoljno. Ovo će ponijeti za ekipu. Bodovni poredak također uzima Olaf Koy, blue jersey for Olaf, leader by points. Sve je uzeo šta može uzeti, ali ipak nije baš sve. Da vidimo i zelenu majicu nosi najbolji penjač, najbolji koji je ostvario brdske ciljeve. Vozači koji su specijalisti za uspone, a danas smo imali 2 uspona druge kategorije na putu prema Otočcu. U poredku brdskih ciljeva dolazi nam iz Poljske, from Poland, Marcin Budzinski. Green jersey for the best climber. Pozdravite najboljeg u poredku brdskih ciljeva. And good luck tomorrow. You'll defend your green jersey tomorrow. Dakle, branit će svoju zelenu majicu za najboljeg penjača. I ostala nam je još jedna kategorija, to je kategorija bijela majica za vodećeg vozača u poretku do 23 godine. A s obzirom da pobjednik današnje etape ima samo 19 godina, logično je da je uzeo i bijelu majicu. One more time, Olaf Koy from Netherlands. Just 19 years old from Numansdorp, Okamu. Buket cvijeća kojim se opraštamo za danas od Otočca, što da vam kažem, osim
Bili ste fenomenalan domaćin. Lika se pokazala kao jedna topla sredina vrijednih ljudi i ti kadrovi obišli su svijet. Gledajte večeras i snimku ovoga na HRT2, možda ugledate sebe jer ste dio ove priče u cilju. Hvala vam lijepo Otočac. Hvala vam lijepo Lika. Nadam se da se i dogodine vidimo. Pratite nas i sutra. Sutra smo od Primoštena do Makarske. Sutra smo na moru, prva dalmatinska dionica. Hvala lijepo svima. Živjeli!